Bio sam naime od 7. mjeseca 1992. zapovjednik Slavonskog bojišta u čijoj ingerenciji je bila i operativna grupa Istočna Posavina pod zapovjedanjem gospodina generala Štefaneka. Stoga sve ono što loše budete govorili u ovoj knjizi, govorite i o meni. Jer ja sam bio taj koji je inicirao i stalno, da ne kažem tjero, ali guro postrojbe da borbenim aktivnostima očuvamo teritorij Bosanske Posavine, da ga zauzmemo, da ga sačuvamo za buduće generacije. Dva pokušaja presjecanja koridora i mene su skupo koštala. Nikada kao zapovjednik Slavonskog bojišta nisam znao za političke igre da se Posavina nekom prepušta. Moja je temeljna misao i ideja stalno bila kako i na koji način presjeći koridor i ne dozvoliti život krajini i Republici Srpskoj krajini u Hrvatskoj. A to je jedino bilo presjecanje koridora. Kod drugog pokušaja, kad smo bili na domaku Mrčkog, sam zajedno sa Štefanekom i smijenjen zbog te aktivnosti, ali nažalost opet su nas poslali u zborno područje Zagreb, gdje smo preuzeli također nemirnu bojišnicu na Baniji. Ono što ja želim ovdje kazati večeras je sljedeće. Glavni stožer Hrvatske vojske u jesen 1991. godine, kad su se na prostorima Hrvatske pojavili predstavnici Europske zajednice, kad se počelo razgovarati o dolasku snaga Ujedinjenih naroda, mi smo shvatili da se rat prenosi na teritoriji Bosne i Hercegovine. Stoga, već tada, iako bez odobrenja bilo čijega, u Bosanskoj Posavini se formira grupa Istočna Posavina na čelu sa Ivom Petrićem, koji je dobio zadaću da težišno se angažira na prostoru preko Save, pokušavajući stvoriti borbene postrojbe koje će vrlo brzo biti potrebne za obračun sa agresorom na tom teritoriju. Petrić je to dobro radio u datim okolnostima i uvjetima koje je imao. Naoružanje koje se je tražilo u Hrvatskoj ga nije bilo tada, tako da je sve to išlo dosta jadno, više spontano nego organizirano, i ono što je napravio, treba mu reći veliko hvala. Posle njegove smjene na čelo operativne grupe Istočna Posavina došao je general Štefanek, on je to večeras ovdje i predstavio. U 7. mjesecu 1992. godine, znači posle onih vaših pobjedonosnih pohoda, izbijanja u Modriču i pred sam Doboj, došlo je do osipanja na crti fronte. Iz kojih razloga, povijest će to dokazati. I kad su već naše snage potisnute do Dervente i ispred Bosanskog Broda, ja sam preuzeo zapovijedanje na Slavonskom bojištu. Činili smo sve da ojačamo obranu, da pojačamo snage sa teritorija Republike Hrvatske, međutim, to nije išlo. Jednostavno nije išlo. Hrvatska u tom periodu demobilizira oko 70.000 vojnika, jer je 2. siječnja potpisano Sarajevsko primirje i potrebe za tako velikom vojskom u Hrvatskoj nije bilo. Mi smo tada imali preko 200.000 boraca pod oružjem. Znači, demobilizira se 70.000, a u Posavinu se ne može dovesti 3 taktičke grupe. I ono što je došlo, došlo je na jedvite jade, nedovoljno spremno, nedovoljno pripremljeno za krvavu bitku koja se je ovdje vodila.
Zaustavljali su te postrojbe razno razne mutikaše, ja ću to večeras ovdje slobodno reći, 17 godina poslije tih događaja ja sam evo među vama i možete me i osuditi i kritikovati i reći mi šta god želite, ali moja je jedina misao bila obraniti Posavinu. Uz najveće napore, pokušavajući dovesti dio jedinica iz Hrvatske, pojavile se brojne prepreke. Od bedema ljubavi koji u Virovitici zaustavlja 127. brigadu i ne dozvoljava da ide u Bosnu posle one sramotne odluke ministra obrane da se u Bosnu ne šalju postrojbe Hrvatske vojske, a na neke druge teritorije se slali također u Bosnu, ali u Posavinu ne. Do raznih mešetara koji obilaze crtu fronta mimo mene i mimo Štefaneka i govore časnicima i vojnicima, nemate potrebe tu ginuti, vratite se u svoje vojarne i živite nekim mirnim životom. Ne bi ovdje poimenično, ali moram spomenuti generala Praljka, generala Čermaka i drugi. Da ne govorim kako je bilo logističko snabdijevanje postrojbi u Bosanskoj Posavini. Malo pa nikakvo. I ono što se je davalo, nije se davalo, nego se je prodavalo. Trgovalo se je naveliko sa posavljacima. Sva municija, svo naoružanje plaćeno je za nečije strane. To je gospodin Zovak u svojoj knjizi lijepo i plastično prikazao. Svaka mu čast na hrabrosti sa kojom je pristupio pisanju ove knjige. Ovo je enciklopedija zbivanja na ovim prostorima. Ovo je jedna sistematizirana građa koja će svakome koje pročita dati pravu sliku o tome što se je ovdje događalo. Poslije ovog uvodnog filma, poslije svih mahinacija koje su vršene, poslije potpisanog sporazuma Boban Karadžić u Gracu, gdje je Srbima osiguran koridor gurnuti borce Bosanske Posavine, pa i dobar dio boraca Republike Hrvatske, na to krvavo ratište gdje najvažniji vojni zapovjednici ne znaju šta je strategijski cilj tih borbenih djelovanja, normalno je da je ovako završilo. Ja do kraja nisam znao da ne smijemo presjecati koridor. Naprotiv, do kraja sam imao jedinu misao vodilju presjeći koridor, bilo kad i bilo gdje. Međutim, ne bi bila tragedija da se nije desilo ovo što se desilo. Mi smo Posavinu izgubili, ali 2000 mrtvih, 5000 ranjenih, to su žrtve koje ne mogu opravdati nekakvi nepromišljeni postupci. To su žrtve koje će hrvatski narod pamtiti kroz svoju povijest. To su žrtve kojima se i večeras pri predstavljanju ove knjige moramo pokloniti i odati im svaku počast. Nemilosrdno se je ginulo u Bosanskoj Posavini. Ja sam dolazio u Bosanski Brod na referiranje, ono večernje koje smo imali tamo. Ni jedan dan nije prošao da na tom referiranju nije bilo 10 do 20 mrtvih, 40 do 60 ranjenih. Pa to nije bilo nigdje. Ali
Kad se sagleda cjelokupni povijesni kontest svega toga, kad se zna da je na dan pada Vukovara formirana Hrvatska zajednica Herceg-Bosna, da je Posavina neposredno iza toga dogovorom Boban Karadžić prepuštena Srbima, da je u finalu i Daytonom tako slično odlučeno, onda treba osuditi politiku, a ne vojsku. Vojska je dala sve od sebe i ginula. Željeli smo da obranimo vjekovna ognjišta Hrvata na ovom dijelu teritorija Bosne. Samo smo djelimično u tom uspjeli, a najveći dio, nažalost, ni danas ne može da se vrati na svoja povijesna ognjišta i da živi tamo gdje su njihovi preci obitavali. Meni je jako drago što je gospodin Zovak uspio u ovoj knjizi rasvijetliti ideju Velike Srbije, rasvijetliti i politiku koja se je vodila oko podjele Bosne, ukazati na mnoge stvari koje nisu dovoljno poznate ni danas, i ova knjiga će, nadam se, mnogima otvoriti oči i pokazati šta je to bilo 1992. godine na ovim prostorima. Brođani znaju, vi ste svakodnevno dobivali određenu porciju granata, vi ste svakodnevno bili u skloništima i podrumima, vi ste svakodnevno ginuli i ovdje je 100 ljudi izgubilo živote u tim granatiranjima. Platili ste i vi dobru cijenu po pitanju svoje privrede, po pitanju gospodarstva i svega ostalog. Pa ni danas se još niste od toga oporavili. No, to ćemo prepustiti za neka bolja vremena. Ja imam i svog grijeha prema 108. brigadi. Ja sam u jednom izvješću koje sam slao predsjedniku Tuđmanu, kad je postavio zahtjev da dam svoje viđenje razloga zbog čega je pala Posavina i zašto smo izgubili Bosanski Brod, napisao jednu, tada po meni, istinu, a posle ove knjige djelimično samo istinu, gdje sam rekao da je 108. brigada, 3. brigada Zbora narodne garde i 101. bosansko-brodska brigada kukavički napustila ratište i bez odobrenja nadređenih starješina ispraznila prostor i prepustila ga Srbima. Čitajući kronologiju događanja po zovku, ja nisam znao da je moralno stanje tih postrojbi bilo takvo kako ga on opisuje, opisuje ga sa razlogom jer je bio tamo. Ja nisam dobio izvješća da se 108. brigada krvavo i junački bori na obodnom kanalu, da brani prilaze Brodu, jer sigurno to tada ne bi rekao. Nisam znao njeno unutarnje stanje, a ponukan gubitkom prostora ja sam ovo rekao. I ispričavam se sada svim pripadnicima i 108. brigade i 3. gardijske brigade i 101. bosansko-brodske brigade za ove izrečene. Ja sam ponosan na te jedinice, jer su to bile naše najbolje postrojbe, to su bile najborbenije postrojbe, a krvavo su platile sve to što su prošle 1992. godine. Nažalost, moj zaključak o ratnim događanjima, da politika i vojska nisu imali iste ciljeve. Vojska je htjela isto kao i
na svim drugim ratištima izvojevati pobjede, a dogovoreno je politički nešto drugo. Zato neka snose odgovornost oni koji su to dogovarali. Vojnici nisu dragovoljno predali i zato mi je drago što smo pod prisilom napustili te prostore, odnosno bili smo pobjeđeni i morali smo se povući iz tog prostora. Žrtve, još jednom spominjem, su ogromne. Nemojte ih nikada zaboraviti. Oni su dali sve što su imali, a nisu dobili ništa. Ne mogu se sad vratiti na svoja ognjišta. Još jednu samo stvar želim napomenuti. Osobno sam naredio 6. listopada 1992. godine da se po svaku cijenu sačuva most preko Save. Ne znam ko je prekršio i moju zapovijed i zapovijed gospodina Štefaneka, ali danas znam da su inženjerci 139. brigade i 108. brigade učestvovali u rušenju mosta. Ali bi bilo jako pošteno da neko kaže danas ko je izdao zapovjed da se most ruši. Mi smo most osigurali, čuvali ga ko zjenicu oka jer smo računali da ćemo se vratiti na te prostore. A time nam je izbijen i onaj zadnji oslonac da to više ne možemo učiniti. Pa ako takvih ima ovdje, neka kažu ko je izdao zapovjed da se sruši most. Ja se ispričavam i zapovjedniku 108. brigade gospodinu Soriću, jer sam tog 6. ovdje po brodu jurio za njim, međutim nismo se sreli jer je on bio na bolovanju, a gospodin Orešković, načelnik stožera, nije mogao toga dana da skupi 200 boraca, da se vratimo u Bosanski Brod i da branimo Brod kao naseljeno mjesto. Nije bilo moralne snage da se vojska više vrati preko Save.